Dobar dan svima. Dobrodošli u studio 45 kompanije Ericsson Nikola Tesla. Danas smo se ovdje okupili kako bi porazgovarali o inicijativi Žene u tehnologiji, koju smo mi kao tehnološki lider, kompanija koja je tehnološki lider, odlučili podržati. A ideja je da na današnjem meetupu malo detaljnije porazgovaramo o informatizaciji zdravstvenog sustava, konkretno o centralnom informacijskom sustavu zdravstva, kojega je kompanija Ericsson Nikola Tesla implementirala u Hrvatskoj. Osim toga, kada kažem tehnološki lider, tu je još niz drugih područja, inicijativa na kojima smo radili, od kojih bi valjalo istaknuti i projekt povezivanje katastra i zemljišnih knjiga, niz projekata u IoT području, u području zaštite okoliša, pametnog transporta, i to je sad jedna lista koju bi mogli dugo, dugo još nabrajati i razgovarati mnogo puta. No, vratimo se natrag na našu temu informatizacije zdravstva, pa pozdravio bi današnje goste. Sa nama su danas Dinka Vuković iz kompanije Ericsson Nikola Tesla, strateški menadžer za strateške programe, koja će nam malo detaljnije provesti kroz sam CEZIH i čemu on služi i koga sve može koristiti. Lana Sučec, dobar dan, studentica pete godine medicine, promotorica, recimo to tako, inicijative Žene u tehnologiji, i na kraju Mladen Kovaček, pokretač inicijative, vlasnik HIT konferencije informatizacije zdravstva, i ja sam Karlo Guštin, bit ću danas moderator ovog okruglog stola. Evo, još jednom dobar dan svima, pa krenut ćemo u principu, Mladene, sa vama. Recite nam malo više o inicijativi Žene u tehnologiji, kako je došlo do ideje, koji je cilj, eto, par riječi. Pozdrav Karlo još jednom i pozdrav svima koji nas prate. Zahvalio bih vas se na interesu, jer upravo je to dio odgovora na tvoje, Karlo, pitanje. Jedan od ciljeva je da upravo ovakve edukacije pružimo studentima i studenticama, budući da je inicijativa Žene u tehnologiji. Znači, ja sam zajedno sa kolegicom Andrejom Staničić pokretač te inicijative. Zahvalio bih se još jednom Ericssonu na održavanju ove edukacije. Osim Ericssona, podržava nas Američka gospodarska komora u Hrvatskoj i Hrvatska liječnička komora. Znači, cilj je da se edukacije pruže studenticama koje su uglavnom iz life science područja, koje im fale, recimo, kao što je ova današnja, znači znanja o bilo kojim digitalnim tehnologijama, znači o onim digitalnim tehnologijama s kojim će se oni susretati nakon što završe studij, a u krajnjem slučaju sa ovom, sa CEZIH-om se susreću već sad, jer svi smo mi i pacijenti. To je jedno. Također je cilj da se podrže projekti koje imaju studentice. Mi na našim eventima već smo imali prezentaciju jednog projekta koji se bavi melanomom, koji su Karla i Kristina prezentirali na našem eventu. Također na sljedećem eventu Data for Diabetes ćemo imati ponovo još jedan projekt koji će biti prezentiran. Evo, to je ukratko ono što sad radim. Dobro, reci nam, ko se sve može uključiti, jer spomenuli ste studente medicine, i na koji način se studenti mogu priključiti inicijativi? Znači, projekt se zove Žene u tehnologiji, prvenstveno je namijenjen ženama, dakle studenticama, specijalizanticama i svim studenticama life science fakulteta, ali također na ove edukacije i na praćenje bilo kakvih edukacija ili eventualno projekata koje imaju i prezentaciju, mogu se naravno priključiti i studenti. Nemamo u tom smislu ograničenje. Kažem, osnovna je intencija da se pruži podrška novim lidericama u području life science-a, tako da to je nekakva osnovna ideja za sad. Super. Hvala, Mladen, na uvodnim riječima. Lana, za vas pitanje. Vi ste predstavnica, promotorica inicijative Žene u tehnologiji i u budućnosti ćete tu tehnologiju u zdravstvu u svojoj profesiji ili koristiti u svakodnevnom životu. Recite malo, kako ste saznali na inicijativu, što vam je bio glavni motiv da se uključite i
Koja su vaša na kraju krajeva očekivanja od... Moje promišljanje o mogućnostima napretka na području digitalne tehnologije i zdravstva potaknuto je na predstavljanju projekta Žene u tehnologiji prošle godine, za kojeg sam saznala putem objave na društvenoj mreži, uključivo zdravstvenih usluga putem web i mobilnih aplikacija, omogućila je jednostavniju i usmjereniju zdravstvenu njegu svakome pojedincu. CEZIH je sustav zdravstvenih podataka i informacija koji objedinjuje cjelokupnu anamnezu pacijenta, te ukorak s vremenom prati pojedinosti koje omogućuju liječniku ne samo personalizirani, već i prediktivni i preventivni i participativni pristup svakome pacijentu. Što očekujete u stvari od današnjeg eventa prije svega i još jedna stvar koja bi vam bila zanimljiva čuti u uvodu je koliko ste vi u dosadašnjem svojem životu biti bili, se susretali sa tehnologijama informatizacije u zdravstvu i konkretno CEZIH recimo sustav? Detaljnije o programu CEZIH naučila sam tijekom odrađivanja prakse u ordinaciji opće medicine. No, više ću se susretati sa primjenom tehnologije u zdravstvu na višim godinama studija, odnosno nakon studija u uskom području za kojeg ću se specijalizirati. Implementacija najnovijih znanstvenih spoznaja na području medicine u programe poput CEZIH-a, proširenje i unapređenje aplikacija, ponudile bi zdravstvene mogućnosti koje bi upravo potencirale jednostavnijem i usklađenijem pristupu liječniku, točnije komunikaciji liječnik-pacijent. Današnjim predstavljanjem sustava CEZIH željela bi da svi građani, kako zdravstveni djelatnici, tako i pacijenti, spoznaju koje su sve mogućnosti e-digitalnih usluga zdravstva, posebice portala zdravlja, i kako im to može doprinijeti i poboljšati kvalitetu života. Super, hvala Lana. Dinka, za tebe uvodno pitanje. Čuli smo sad u ovom uvodnim izlaganjima nekoliko kratica, spominje se taj CEZIH, razne digitalne usluge. Možeš li nam ukratko malo za uvod objasniti što je to CEZIH, čemu služi? Imamo, možemo zamoliti i režiju da nam pokaže jedan grafički prikaz CEZIH sustava sa svim ključnim dionicima, pa da malo prođemo za uvod i kroz taj opis. Da, hvala lijepo, Karlo. Evo, kažem, centralni informatički sustav Republike Hrvatske prikazan je na ovoj slici upravo koji si ti spomenuo. Zaista, to je jedna platforma na kojoj imamo integraciju nekoliko aplikacija, nekoliko sustava i jednostavno koristi nam kao platforma za razvoj svih novih potreba koje nam se javljaju. Evo, najzadnje koja nam je bila je situacija sa COVID-om i trebalo je sve te informacije prikupiti po cijeloj Hrvatskoj i unijeti u sustav da bismo mogli onda dobiti relevantne i dokumente i podatke. Ono što je jako bitno reći da svi ovi dionici koji su nam u sustavu, oni unose podatke u svojim ordinacijama, znači na svojim radnim mjestima, i svaki zdravstveni djelatnik koji je uključen u CEZIH sustav svoj dio odrađuje tako što unosi te podatke, a ona se sa određenim web servisima koje smo mi implementirali i napravili prenose i drugim dionicima unutar zdravstvenog sustava kako bi svi mogli koristiti te podatke. Osim web servisa koje sam navela, postoje znači i web aplikacije, evo neke je spominjala već i Lana, znači web aplikacije koje omogućavaju rad i zdravstvenim djelatnicima, ali i nama pacijentima da možemo pogledati svoje podatke. Ono što je važno reći da u cloud ovoga CEZIH sustava mi imamo funkcionalnosti kao što je, ne znam, funkcionalnost e-kartona, kao što su nacionalni preventivni programi, pa imamo središnje kalendare za naručivanje. Znači, tako da je tu jako puno funkcionalnosti koje su se u tijekom ovih 15 godina pripremile i, kao što sam rekla, razvijene i integrirale se kroz ovakav jedan sustav. Hvala Dinka. Evo, možda da nam malo detaljnije još prođeš i opišeš dionike. Spominjala si ovdje i SKZZ i niz nekakvih pojmova, pa da prođemo još malo detaljnije kroz same dionike. Da.
U svakom slučaju bi mogli ponovo na onoj našoj slici pogledati koji su nam to sve dionici koji nam sudjeluju u sustavu CEZIH. To su nam ordinacije primarne zdravstvene zaštite kao što su obiteljska medicina, pedijatrija, ginekologija, stomatologija i naravno školska medicina. Također i patronaža je tu uključena, tako da tu primarnu zdravstvenu zaštitu pokrivamo sa klinskim aplikacijama koje unose podatke o znači, svojim pacijentima i te informacije dalje koriste i primaju ih i cijeli proces završavaju, na primjer u ljekarnama, u laboratorijima primarne zdravstvene zaštite, no i u specijalističko-konzilijarnoj zdravstvenoj zaštiti, u bolnicama, ali moramo reći da i Hrvatski zavod za javno zdravstvo koristi te podatke, kao što znamo pogotovo naši liječnici, da Hrvatski zavod za javno zdravstvo mora, znači svake godine određene podatke, znači nama kao svima i u Hrvatskoj, a u cijelom svijetu dati podatke o javnom zdravstvu naše, svih naših građana. Naravno, jako je uključen Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje koji je i operator cijeloga sustava, budući je Ministarstvo zdravstva je vlasnik, ali operatorski dio radi Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Ono što moramo reći znači da sudionici u svakom slučaju korisnici ovog CEZIH sustava smo mi pacijenti, mi građani, ajmo tako bolje reći, nismo uvijek pacijenti, nego smo prije svega građani koji koristimo te podatke koji su znači, u sustavu CEZIH preko e-građana, preko mobilnih aplikacija, no upravo sad zbog zadnje razvijenih funkcionalnosti, a to nam je za potrebe COVID-a, imamo da i za EU digitalnu COVID potvrdu se koriste podaci koji se nalaze u centralnom sustavu u CEZIH-a. Ok, hvala lijepo. Prostite, spomenuli ste kako mogu koristiti svi građani. Što je sa maloljetnim osobama i sa starijim ljudima koji se teže snalaze u informacijama? Što se tiče maloljetne, znači to su djeca, roditelji imaju pravo za njih u sustavu e-građana, znači ne samo za zdravstvene, znači zdravstveni dio, nego i za druge funkcionalnosti što god postoje na e-građanima, imaju mogućnost za svoje dijete do 18 godina dobiti podatke i u biti gledati njihove zdravstvene kartone. Nakon 18. godine više to ne mogu. Što se tiče starijih naših sugrađana, oni moraju imati nekakav oblik vjerodajnice kako bi se mogli uopće spojiti, kako bi mogli pogledati svoje podatke. Okay. Evo, pitanje samo još jedan dodatno i za Lanu. Da li ste se vi kroz studij u principu imali ili kroz neke aktivnosti koje ste provodili priliku susresti, pristupati CEZIH-u već sada ili je to nešto što će tek uslijediti kasnije, a i za mlade na pitanje iz perspektive što je Dinka rekla građana, srećom, nadam se još dugo ne pacijenta, kako je iskustvo sa pristupanjem tim podacima, CEZIH uopćenito sa saznanjima? Pa evo, do sada u studiju nisam imala potrebu za zdravstvenim uslugama putem mreže, no u svakom slučaju koliko budem trebala, znati ću kako iskoristiti. Hvala. Pa što se tiče evo, sad mene, naravno sam koristio ono što smo svi svjesni da je dramatično porasla korištenost sustava u COVID razdoblju i evo, ako im se može nešto pozitivno iz ove pandemije, onda to svakako je sveopća digitalizacija društva, a najviše zdravstva, jer je zdravstveni problem, pa su se jako povećao, pretpostavljamo tome, vi mu bolje znate, korištenje i portala građana, a vjerujem je kartona. Tako da, ali ono što mislim da ogroman je dodatni potencijal i da apeliramo ovaj put i na studente, bez obzira što oni sva sreća uglavnom manje imaju potrebu pristupati zdravstvenom sistemu, da kad imaju vremena iskoriste, uđu preko e-građana i prouče i vide koje su sve mogućnosti, jer mislim i cilj jedan od ovog webinara je da budućim zdravstvenim profesionalcima, ali i drugim studentima koji nisu zdravstvenih struka, nego možda srodnih, da ih potaknemo da uđu u sistem, da vide koje su sve mogućnosti i da se na neki način familiariziraju s njim. Hvala. Dinka, kako se to pristupa podacima iz CEZIH-a? Kako podacima konkretno pristupa liječnik, u kojem trenutku tog svog poslovnog procesa i šta radi sa tim podacima kasnije? Da, u biti kad gledamo djelatnici našeg, ajmo reći, zdravstva u Hrvatskoj, u bolnicama, u ordinacijama, svako od njih ima takozvanu plavu karticu koja ima na sebi čip.
Znači, naše obične kartice zdravstvene nemaju tog čipa, ali ovaj ima čip, znači gdje imamo certifikat i taj svaki zdravstveni djelatnik, znači po tome ima pravo, znači on tu karticu mora unijeti u svoje računalo ili dodatni, ne znam, jedan uređaj u kojem on čitač kartice i preko te kartice, znači ima svoj PIN, on može uopće ući na CEZIH sustav. Znači, to što znači pristup VPN-om, kako se to spaja i tek onda kroz te sve provjere, autentikaciju u CEZIH sustavu može uopće ući i može početi raditi. Svaki djelatnik ima prema svojoj djelatnosti koju obavlja, znači zdravstveni djelatnik, ima određene mogućnosti rada. Naprimjer, ako netko radi u laboratoriju, on nema pravo napraviti, naprimjer, poslati recept. On nema pravo poslati uputnicu, ali ima pravo poslati nalaz na uputnicu koja je njemu došla. Znači, tako da svaki djelatnik ima svoju rolu, ima svoje zadaće, ima svoje mogućnosti, a tako prati tehnološki dio, prati što tko smije raditi. Znači, to je što se tiče svih djelatnika u sustavu zdravstva. Što se tiče nas kao građana, mi pristupamo u biti preko e-građana isključivo sa vjerodajnicama. Znači, jesu to vjerodajnice one najjače, a to su, ne znam, zdravstvena iskaznica, ova osobna iskaznica, pa FININ certifikat, ili pristupamo preko nešto niže razine, iako jako visoka, a to su tokeni od banaka, što najveći broj ljudi koristi. Mislim, ako gledamo, osobne iskaznice u Hrvatskoj ima preko milijun naših građana, prema tome je velika mogućnost korištenja, upravo što je gospodin Mladen rekao, da preko pola miliona imamo pojedinaca koji su se spojili na portal zdravlja, nije bitno preko e-građana ili preko mobilne aplikacije, tako da jednostavno svi ti naši građani mogu pristupiti na taj način, a na mobilnu aplikaciju mogu pristupiti preko autentikacije koja ide preko NIAS-a, to je nacionalni sustav koji je za autentikaciju svake osobe. Znači, security i ta cijela sigurnost je napravljena, znači, na državnoj razini kako bi mogli svi biti sigurni, a CEZIH u sebi sam sadrži, znači, još dodatne svoje elemente radi sigurnosti pristupa svakog pojedinog zdravstvenog djelatnika. I naravno, da niti kogod je zdravstveni djelatnik ili ne zdravstveni, a radi u bolnici, ne može bez te kartice i bez ovlasti za taj njegov certifikat ne može ući na CEZIH sustav. Znači, imamo tu jednu sigurnost ko uopće može prelaziti, ko može dolaziti do podataka. Dobro, hvala. I ok, što onda, doktor pristupi tim podacima, kako ih on koristi u svojem svakodnevnom poslu, što to je za mene kao pacijenta sad brže, bolje, naprednije u odnosu na sustav pružanja zdravstvenih usluga koji je bio, ne znam, prije 20-30 godina? Da, ono je važno reći da u svakoj ordinaciji postoji neka aplikacija. Znači, bez te aplikacije liječnik neće moći ništa napraviti. Znači, on mora, ta aplikacija je napravljena da njemu služi i da mu pomogne da sve, znači, cijelu anamnezu, znači sve podatke koje ima za pacijenta, odluku svoju, znači nakon pregleda, da unese u samu tu aplikaciju koju on koristi, znači gdje ima i svoj vlastiti karton, gdje ima sve svoje vlastite podatke, a to njegovo računalo je povezano, znači preko interneta na cijeli CEZIH sustav. Znači, on unosi podatke o pacijentu, on šalje izvješće o svome radu za svakog pacijenta, on pošalje recept za pacijenta, pošalje uputnicu, znači kompletno sve pošalje što se događalo u toj samoj posjeti. Prema tome, znači ti podaci dođu u centralni dio sustava i onda kada ja kao pacijent otiđem u ljekarnu, a imam recept, znači ja tamo u ljekarni dohvati se prvo taj moj recept, znači zatraži se prema mom broju MBO-a, zatraži se taj recept, dohvati se recept i ako ljekarnik vidi da ima tog lijeka, onda će ga rezervirati. U tom trenutku kada ga ljekarnik rezervira, više ga nitko u Hrvatskoj ne može vidjeti. Nitko do njega ne može dostupiti, znači jer to je ljekarno je rezerviran taj lijek i on će pacijentu dati taj lijek. Znači kada je dao lijek, onda pošalje se automatski poruka liječniku njegovom koji je propisao taj lijek da je pacijent podigao taj lijek. Znači što imamo onu jednu vrlo dobru sigurnost u tome pacijent je podigao lijek. E, naravno, onaj drugi dio ide da li je pacijent koristio taj lijek, to je jedna drugi dio, možemo razgovarati u nekim drugim situacijama o tome, ali bit da se taj lijek podigao. Ono što nam se isto dogodilo da uvođenjem CEZIH sustava dobili smo informacije u realnom vremenu. Znači, čim se to dogodilo, mi smo sve dobili informacije, a prije nam je trebalo i našem Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo i HZZO trebalo jako puno vremena dok dobiju informacije
da li je nešto napravljeno, da li je nešto izvršeno, da li pacijent podigao lijek. I prije nego CEZIH je bio, postojao, računalo se da je oko 15% lijekova nikad nije podignuto. Ne govorim sad samo o lijekovima, znači koje, nego i pripravcima, znači sve što ide na recept. Znači 15% da nije podignuto, međutim analizom podataka kad je CEZIH krenuo, ispostavilo se da je to eventualno oko 1% da nije dignuto, da lijekovi nisu podignuti. Znači, to je ta razmjena i vrlo brza je, znači vrlo brza je, sve se događa zaista u realnom vremenu i to jako puno pomaže. Znači, ako gledamo, liječnik je propisao uputnicu za laboratorij koji je u privatnoj zdravstvenoj zaštiti, znači otići ćemo u laboratorij bez papira, ne moramo više papir to nositi nikakav, znači dolazimo u laboratorij, opet damo svoju karticu MBO i u laboratoriju podignu našu uputnicu, vide koje mi trebamo sve pretrage obaviti, obavimo tu pretragu, nakon što završi kompletna obrada u laboratoriju, nalaz se odmah šalje kroz CEZIH sustav i liječnik dobiva taj podatak kod sebe, opet u svoju aplikaciju, ima informaciju vrlo brzo. Što znači imamo jednu veliku brzinu obrade podataka za našega pacijenta. Znači slična situacija, da sad možda ne pričam, je isto kada je uputnica, kao i zovemo crvena uputnica, i kad pacijenta uputimo ili u bolnicu ili specijalističko konzervnu zdravstvenu zaštitu, da te podatke odmah se dobiju u bolnici i da se točno zna što treba napraviti za pacijenta i vrati se podaci natrag njegovom liječniku koji onda može svog pacijenta nazvati ili ako se s njim dogovorio kada će doći ponovo kod njega u ordinaciju, imati već spremne sve podatke za pacijenta, analizirati. Znači, imamo jednu veliku, veliku brzinu i ono u biti što gledamo pouzdanost. Prije smo mi kao pacijenti nosili te papire, odlazili po te nalaze, pa je to trebalo dana dok smo otišli, pa dok smo se vratili, pa dok smo odnijeli kod doktora, dok smo našli vrijeme. Znači, prošlo je nekoliko dana, onaj se naš nalaz već malo i izbijelio, već i nema svih, onako otišla je ona tinta. Tako da u biti sad je ovo stvarno i pouzdano i brzo i jednostavno već i liječnici obiteljske medicine i liječnici koji rade u sustavu već znaju kojom brzinom neke podatke mogu dobiti. Ok, zvuči kao stvarno jedno napredne zdravstvene usluge i kao nešto po čemu bi mogli biti prepoznati u svijetu. Pa Mladen, rekli ste taman, razgovarali smo prije početka ovoga meetupa, došli ste s puta u svojem poslovanju, ono, pričate o digitalizaciji zdravstva i u regiji i u ostatku Europske unije, pa kakvi su vaši dojmovi, kako mi tu stojimo u odnosu na te neke, ajmo reći, slične nam zemlje? Pa, znači, moja tvrtka organizira konferencije o digitalizaciji medicine razne u Češkoj, Slovačkoj, Mađarskoj, Srbiji i Hrvatskoj. Ja se upravo sad vratio iz Beograda, imao sam sastanak sa firmom koja je Pandan Ericsson u Hrvatskoj, zove se Helian u Srbiji. One su najviše imaju instaliranih tih rješenja u zdravstvenom sustavu i mogu reći recimo da je Srbija krenula nešto kasnije od Hrvatske u tu digitalizaciju, ali da stvarno imali zadivljujući napredak u zadnje vrijeme. A naravno što se tiče Hrvatske, svakako bi istaknuo e-recept i djelomično uspjeh mojih konferencija i zašto imam nekakav razlog, zašto kad me pitaju zašto ti sad iz Hrvatske došao nama u Češku raditi konferenciju, je upravo uspjeh i naprednost, recimo, je recepta u odnosu na druge države EU. Hrvatska ima, ako sam dobro obaviješten, najveću penetraciju recepta od svih država EU i ima jako veliku proširenost i nekih drugih rješenja. I svakako i druge zemlje u tim stvarima nas sustižu. Ali mislim da je jako bitno, jer ja uvijek kažem da je digitalizacija proces, a ne projekt, da se sva rješenja o kojima smo sad pričali što više prošire i da ih ljudi, građani prvenstveno koriste i svakako zdravstveni djelatnici i druge srodne djelatnosti. Tako da stvarno s ponosom možemo reći da smo dosta napredni, naročito u nekim rješenjima. A kažem, mislim da je jako bitno i to je cilj naših konferencija, da se svi dionici u sustavu okupe i da sva ta rješenja se na neki način streamlinaju, znači što brže budu dostupna i zdravstvenim djelatnicima i pacijentima. Hvala. Kad slušamo svim ovim naprednim uslugama, zvuči mi kao da je to čitav niz prilika za unapređenje, poboljšanje sustava
za koje bi očekivao da ima i nekog utjecaja, ajmo reći, i osim koristi za građane, možda i na okoliš i slično. Evo, pa spomenimo da je u principu projekt CEZIH, tamo je još 2009. godine na razini Europske unije proglašeni, ajmo reći, jednim od najboljih, odnosno najboljim projektom sa utjecajem pozitivnim na okoliš u smislu smanjenja CO2 i u smislu manje korištenja novog papira radi printanja tih recepata, recimo i uputnica. Pa Dinka, možda malo o tim uštedama koje smo vidjeli u zdravstvu, kako digitalizacija zdravstva pozitivno utječe na zdravstveni sustav, ako nam možete malo ispričati. Da, ovo što sam dobro rekao, da, 2009. kad smo mi krenuli zaista sa našim e-receptom, to je bio jedan prekrasan projekt, ja ću reći, i jako lijepo je bio prihvaćen i od zdravstvenih djelatnika i od građana. I ako gledamo u to doba, u Hrvatskoj je bilo 35 miliona recepata godišnje izdano, sada nam se već doštaje popeo broj na 60 miliona. Pa sad ako zamislimo 60 miliona onih tiskanica godišnje, koliko smo uštedu napravili u tom dijelu i kako smo upravo u toj tranziciji prema zelenoj tranziciji napravili ogroman pomak. Ono što je bilo kao veliki plus je također je bilo da nismo više printali ni one crne, ajmo reći, uputnice u privatne, u taj primarni PZZ laboratorij. Nismo ih više printali, nego su pacijenti odlazili. Ali ono što je veliki plus bio tih 20.000 pacijenata dnevno je obilazio, znači odlazio u primarni, u taj naš laboratorij. Oni nisu trebali dolaziti po nalaz. Znači imali smo to da ljudi nisu morali hodati, nisu morali ići, nisu morali čekati tamo u laboratoriju i to je jedna fantastična stvar iz razloga što su onda djelatnici u laboratoriju imali vremena za druge stvari odraditi, napraviti još neke dodatne nalaze ili pripremiti neke stvari za drugi dan. Tako da u biti, kako gledamo, ti brojčani iznosi su izuzetno veliki ono, u tom dijelu i kolika ušteda u prinzimbu napravljena. Ono što bi ja možda voljela na jednom primjeru pokazati, reći, iako sam već malo spomenula, na primjer, doktor pošaljem, to se i meni osobno događalo i mi kao u kompaniji imamo svoju ordinaciju tu, da me naruči u laboratoriji, ja obavim odmah, izvade mi krv i već oko jedan sat on ima nalaze i može pogledati i na dati mi preporuku što da napravim, znači da li neki liječim i dati da otiđem odmah u ljekarnu. Znači akcija je mogla biti u istom danu ili eventualno u drugom danu, ovisno u kojoj smjeni se liječnik zaista radi. Prema tome imamo jednu brzinu koju smo već pričali tih informacija kako je jako brzo to sve moguće napraviti. Ono. S druge strane, kad gledamo naši građani, ako imaju neke lijekove koji su recimo češće koriste, odnosno više struko, ne moraju biti ponavljajući. Ok, ponavljajući su jedna priča, a druga priča je to ako često koristimo neke lijekove i sad oni se pojedinačno izdaju na recept, kroz sad CEZIH sustav građanin svaki može, ako ima takvih lijeka u dogovoru sa svojim liječnikom, stavi u listu tih recepata koji može dobiti češće i jednostavno sa jednim klikom, da li na web portalu od portala zdravlja ili na mobilnoj aplikaciji, može naručiti svoj lijek i otići odmah u ljekarnu. Znači, ne moramo odlaziti u ordinaciju, ne moramo čekati ordinaciju, znači, ne moramo, a pogotovo što nam sad u pandemiji, što je gospodin Mladen rekao, jako puno znači da nismo morali odlaziti i pokupiti koronu ostalom, kao što smo znali prije nekad pokupiti i gripe i prehlade, sve čekajući po 3-4 sata, jer nas je jako puno, jednostavno nemoguće. S druge strane, mi sad kroz CEZIH sustav i naši liječnici neki imaju organizirano da imaju naručivanje. Ono što smo uvijek gledali, ne znam, zapadne zemlje, kako oni to imaju, organizirano dolazi jedan po jedan, a kod nas, nas je 10 bilo u ordinaciji koji čekamo. Tako da su zaista te velike su promjene u tom cijelom dijelu, a i za neke stvari, pogotovo sad i kad nam je COVID bio, mogli smo se sami naručiti. Znači što velika mogućnost koju nam omogućava upravo CEZIH. Oprostite, zašto su uvijek u korištenju bijela uputnica i može li se pacijent sam naručiti na specijalistički pregled ukoliko to zahtjeva i njegove potrebe? Da. A što se tiče, znači uputnice crvene su nedavno ukinute. Ministar je donio odluku, ja, ako se ja dobro sjećam, može prije jedno godinu dana, nažalost je u doba pandemije, ukinute su crvene uputnice, jednostavno upravo ovo da se više ne štampa, da se ne koristi papir u tom dijelu i da bolnice zaista pređu na kompletnu digitalizaciju. Većina bolnica, ne bih rekla da su sve, su preuzimale uputnicu, ali nisu na nju slale nalaz. Tako da liječnik obiteljske medicine ili liječnik u
primarnu zdravstvenu zaštitu nije dobivao sve nalaze i tu je sad bio jedan način na kako potaknuti sve da se jednostavno ukine papir i mora se koristiti onda digitalni oblik. Ali ako gledamo da imamo još uvijek građana koji ne mogu ići na portale, koji zbog nisu imali spremne certifikate, ne koriste se toliko tehnologijom, pogotovo ako gledamo stari, zamoljeno je da se ordinacijama još uvijek isprinta na bijelom papiru, znači na običnom praznom, ne na tiskanici, upravo da bi čovjek imao za sebe informaciju da ima za to i to uputnicu. Ali ako je pacijent dobio narudžbu, ako je njegov liječnik mogao ga naručiti već na tu pretragu, dobio je narudžbu samo. Znači imao je taj dokument gdje mu piše točno gdje treba ići i kada mora biti. Ali da ovaj njemu papir znači kao posjetnik s jedne strane. Ali to smo omogućili da u samoj aplikaciji i na mobilnoj i na web portalu imamo uputnicu i da pacijent uvijek može pogledati svoje uputnice koje mu postoje. Super. Pa ja bih sad da pređemo na jedan drugi blok pitanja. Zamolio bih najprije režiju da nam pusti jedan kratki film u kojem ćemo moći vidjeti kako to mi kao građani, pacijenti, možemo pristupiti svojim podacima koji su pohranjeni u CEZIH-u putem portala zdravlja. Vezano za ovaj film, u stvari pitanje sad za Dinku, kako ja kao građanin koristim portal zdravlja? Zašto bi se ja tamo logirao? Dio tih se odgovora smo čuli već ranije u ovim izlaganjima, pa evo čisto kratko onako. Da, sa portalom zdravlja, znači koji je uveden prije par godina, na osnovu svih podataka koji se nalaze u sustavu CEZI, koji su prikupljeni, upravo što sam govorila, od ordinacija, znači od bolnica, od ordinacija iz primarne zdravstvene zaštite, iz ljekarne i laboratorija, portal zdravlja je došao kao nešto što jednostavno za svakog građanina je jako dobro, da ima informacije na jednom mjestu o svom zdravstvenom stanju. Znači, pogotovo što mi kao pacijenti, pogotovo oni možda koji imaju malo više poteškoća, često idu kod liječnika, jednostavno teško je to malo sve kontrolirati, gdje sam, što sam bio. A kroz portal zdravlja može vi imati jedan jako lijepi pregled, jer ako ste možda stigli pratiti, znači puno toga se pokazalo na ovom portalu zdravlja, znači pratimo naše posjete, znači pratimo kad smo bili, što nam je točno dano, koja uputnica, koji recept, isto tako kad smo realizirali koji lijek, kad koji lijek možemo naručiti. Ono što je jako puno značilo za sve nas kao građane, to su nalazi. Znači nalazi iz laboratorija, znači PZZ laboratorija, ali naravno i nalazi iz specijalističko-konzilijarne zdravstvene zaštite kao iz bolnica. Jer puno puta ono znamo nekad i čekati malo duže na te nalaze, pa je onda stvarno puno nam znači kada taj nalaz dođe zaista brzo. Ono što je se jako dobro pokazalo još u doba sad pandemije, to je da pacijent je dobio uputnicu da ide na testiranje na COVID i u biti preko portala zdravlja je mogao vidjeti da li mu je nalaz došao ili nije. Iako je, ako gledamo u našoj organizaciji, svih tih punktnih mjesta bilo i mail adresa od pacijenta kojem se onda poslao nalaz, ali vrlo, vrlo zgodno pacijent može sebi brzo provjeriti, a i može imati te svoje informacije, pogotovo koje neki smo, događalo se da su neki bili više puta zaraženi, pa mogu vidjeti svoje PCR-ove testove, mogu vidjeti i svoja cijepljenja, znači sve je evidentirano na jednom mjestu. Isto tako, u biti, znate što, nakon nekog vremena, ja mislim da svi zaboravimo koji nam je izabrani liječnik, pogotovo ako ne idemo često, onda lijepo tamo možemo vidjeti koji nam je izabrani liječnik, koji su načini komunikacije sa tim našim izabranim liječnikom. Tako da ta jedna komunikacija između nas i liječnika je sad malo na razini koja je ono
definirana, ali naravno da će se ona povećavati kako vrijeme prolazi. Zvuči mi to kao da je tamo poprilično velika količina nekih osobnih važnih podataka koji možda brojni, mnogi od nas ne bi htjeli da baš postanu javno dostupni, pa gdje su pohranjeni ti podaci i kako su oni, kako su zaštićeni? Pa mislim, kao što smo rekli, znači centralni sustav, znači da na jednom mjestu u Republici Hrvatskoj nalaze se ti podaci koji se pune, kao što smo rekli, na koje načine, i iz tih podataka se uzimaju za potrebe građana ili za potrebe zdravstvenih djelatnika. Znači, mjesto na kojem se nalaze svi ti podaci je zaštićeno. Kao što smo rekli, liječnik može pristupiti ili zdravstveni djelatnik koji ima ovlasti samo pametnom karticom, ne može nikako drugačije pristupiti. Znači, podaci su zaštićeni. Dolazi se, znači, kroz silne provjere do tih podataka ili se unose tih podaci. Isto tako i mi smo, znači mi kao građani moramo zadovoljiti određene kriterije koji su propisani, znači koji su tehnološki, a znate sami da tehnologija vrlo brzo napreduje i sad u ovom trenutku zaista imamo jednu visoku razinu sigurnosti podataka. Naravno da se uvijek gleda na GDPR i tu ne može bilo ko gledati vaše podatke i ne može bilo ko doći do tih podataka. Pa mislim, u tom slučaju na portalu zdravlja postoji jedan dio koji se zove postavke. Svi uvijek imamo na svim aplikacijama postavke, pa se i ovdje nalaze postavke koje nisu vam samo za vaše podatke da vi stavite iz razloga što kroz portal zdravlja ili kroz određene druge dijelove funkcionalnosti je dobro da se vama pošalje mail, znači neki status vaše da ste vi naručili lijek, da vam se pošalje status da ste se vi naručili, da se pošalje na vašu mail adresu, da postoji čak i vaš mobitel, odnosno i informacija o telefonu komunikacije, no postoje informacije koje vi možete nekom ovlastiti da on nešto smije napraviti za vas. Znači, ja bih sad tu skočio sa dodatnim pitanjem. Znači, mogu dati pristup drugom liječniku da pristupi mojim podacima. Naprimjer, ja sam na ljetovanju negdje na moru, moj liječnik je ovdje, nešto mi se dogodilo, on treba pristup mojim podacima, mogu ga autorizirati drugog liječnika da pristupi mojim podacima. I to je meni potpuno logično kad govorimo o našem nacionalnom zdravstvenom sustavu. Što ako sam negdje vani? Otišao sam sad po ovo vrijeme skijanja, nešto mi se dogodilo, ne daj Bože, toliko sigurno da sad liječnik treba pristupiti mojim podacima, mladen evo puno putuje. Kako možemo dijeliti svoje podatke sa liječnicima izvan granice? Pa ja bih možda sad prvo se možda vratila još uvijek za Hrvatsku. Kako možemo taj dio dopustiti? Naprimjer, kod nas svaka žena ima 3 izabrana liječnika, muškarci imaju 2, a i djeca imaju 2 izabrana liječnika. Prema tome, znači, i tim osobama se treba dati ovlast da mogu gledati naš karton. Naravno, ajmo uvijek gledati da svaka ordinacija, znači ako ima 2000 pacijenata ili nešto manje, ima kartone svih svojih pacijenata. Nekad smo to imali, ako se sjećate, u onim kutijama koje su bile i u dokumentima, u papirima. E sad, to je pretočeno u baze koje imaju liječnici kod sebe. E sad, znači, kad dođemo mi kod drugog liječnika, znači ne može on pogledati naše podatke, jer ti se podaci nalaze, svi podaci nalaze se kod onog liječnika vašeg izabranog. Ali možemo omogućiti da taj drugi liječnik preko e-karton, to je jedna web aplikacija, znači koji se pokupe svi podaci o pacijentu koji su dogovoreni, naravno sa Ministarstvom zdravstva i HZZO-om i HZZO-om, koji su to podaci koji ulaze u e-karton, na što su, znači, podaci kad smo bili u posjetama, koje smo lijekove dobili, naši podaci osim našim, ne znam, bolestima, alergijama, na primjer, i vaš taj drugi liječnik od kojega ste vi došli, on može pogledati taj karton ukoliko mu vi dajete ovlasti. Znači, ako vi ne date ovlasti, on neće moći to pogledati. Isto tako, znači, gledanje od strane, recimo, liječnika obiteljske medicine, stomatologa. Što je vama stomatolog dao? Znači, to je moguće, ali treba biti ovlast dana sa vaše strane. Imam jednu samo opasku sad ovdje. Prije godinu dana, nažalost, nakon potresa koji nam je bio na Banovini, 29.12. pogotovo onoga velikog, jako puno naših sugrađana je s Banovine otišlo po cijeloj Hrvatskoj. I zbog toga je na zahtjev i ministarstva omogućeno da se radi toga svi liječnici u Hrvatskoj, znači opet koji imaju zdravstvenu karticu, koji mogu pristupiti podacima, ukoliko ti kao pacijent koji si sa područja Banovine dođeš, može pogledati tvoje nalaze, može pogledati sve što za tebe treba liječiti, može izdati recept, može izdati uputnicu, tako da imamo tu jednu promjenu veliku da sada liječnici mogu pogledati te podatke, a da im ja kao osoba nisam ovlastila upravo zbog te jedne specifične situacije. Znači, ali u principu, ako ja kažem da ne želim više, to mogu označiti i onda više ne mogu to gledati. Što se tiče Europe, znači Europa je organizirala jedan veliki projekt kroz
ajmo reći tako, nekakve grupe ili grupe zemalja koje su uključivali, oni su to zvali valove, tako znane, pa su uključivali, već smo sad na četvrtom valu, znači nisu sve zemlje Europske unije uključene u taj projekt. Mi smo kao Hrvatska među prvim zemljama bili koje smo se uključili, to su bila Finska, bila je Portugal, bila je Malta, znači Švedska, znači bilo je tu dosta zemalja. Ove velike se, najzadnje će se uključiti, ja imam dojam, jer nije jednostavno to organizirati. Nemaju sve zemlje organiziran centralni sustav kao što ga mi imamo i jednostavno svaka zemlja to drugačije rješava. Prema tome, kad ja dođem van, na primjer na službenom putu sam možda u Finskoj i sad mi je istekao lijek jer sam ostala duže na putu, ja mogu svog doktora, znači, poslati mu poruku da mi taj lijek da i otići u ljekarnu u Finskoj, jer oni su u tom sustavu, znači moram znati ko je u tom sustavu, znači nisu još sve zemlje, i on mi može izdati taj lijek, ili znači zavisi od zemlje do zemlje, znate da lijekovi mogu biti drugačiji, ali moraju biti iz iste te grupe, mogu dobiti zamjenski lijek. I tako mogu biti sebi omogućiti da imam stvarno zasebnu svoju skrb. Međutim, ako slučajno moram, što kažete, dođem zbog nečega u bolnicu ili kod nekog liječnika, onda opet kroz taj sustav mogu dobiti samo sažetak mojih podataka od e-kartona. Znači, ovaj naš karton kojega mi imamo, koji naši liječnici svi mogu ga pogledati, kad idemo van, samo zadnjih 6 mjeseci dobuju se informacije, na primjer, koliko posjete, koje su neke anamneze naše bile, koje su dijagnoze koje smo imali, koje smo lijekove koristili, tako da bi u biti i alergije koje imamo, kako bi liječnik mogao postaviti, ne znam, i dati nam najbolju zdravstvenu skrb koja nam treba u tom trenutku. Mogu ja nešto pitati? Može. Spomenuli ste, nabrali ste neke zemlje koje već jesu. Da li znate možda od ovih jedina Hrvatska je od ovih zemalja u okruženju, da li znate, imate saznanja o ostalim zemljama u okruženju, znači u srednjoj i jugoistočnoj Europi, da li su neke zemlje koje će uskoro pristupiti ovome? Pa ovako gledamo ovo isključivo EU. Znači, Evropska unija, znači od 27 zemalja, to je projekt samo za njih trenutno, i od zemalja oko nas je u biti, sad u zadnjem valu je trebala ući Slovenija. Znači, oni su bili u tom valu i Češka je, recimo, u tom dijelu, ako bliži nama zemalja. Tako da nisu sve zemlje. A Mađarska, na primjer? Ne, još uvijek. Koliko je, mi je poznato, mogu pogledati listu baš, jer je bilo, znači, u valovima bilo je predloženo kad će koja zemlja, ali gledajte, morate osigurati svoju infrastrukturu da bi mogli uopće to napraviti. Za kada pretpostavljate da će se u potpunosti preći na digitalne usluge u zdravstvu u Hrvatskoj? Pa ovako, u biti, mislim da je gospodin Mladen jako dobro rekao da imamo dobru platformu, da možemo graditi jako puno toga. Naravno da će uvijek biti neke stvari koje će se još nisu digitalizirati, koje se neće tako brzo digitalizirati. Nadamo se da će uskoro možda pokrenuti se hitna. U ovom trenutku hitna jedino, znači pacijenti kada dođu na hitnu, liječnici u hitnoj mogu pogledati jedino status osiguranja pacijenta. Mislim, to su nam jako bitne stvari. Ne samo status osiguranja, nego u biti mi imamo i građani iz drugih zemalja. Znači, moramo provjeriti status osiguranja, što je jako bitno i za naše djelatnike u hitnoj. Međutim, još uvijek ne mogu oni propisivati recepte, recimo preko ovoga sustava, što bi bilo jako dobro, zato tu još imamo malo papira kad gledamo. Sigurno da imamo još djelatnosti koje bi bilo jako dobro informatizirati. Znači, tu dosta se razgovaralo o palijativi, na primjer, dosta se govorilo toga da bi trebali, znači, u centrima gdje imamo za socijalnu skrb, gdje brinemo za naše pacijente, znači ustanovama gdje su bolesnici malo teži, znači nisu u bolnicama nego su tako u centrima ili ljudi koji žive, ne znam, u domovima, da se, ne znam, i kod njih možda taj dio poboljša. Naime, većina doktora je informatizirana i može koristiti, znači donijeti svoj PC kad dolazi tu ustanovu i zaista se spojiti na CEZIH i bez problema odraditi za sve te pacijente. Ali sigurno imamo još dosta, dosta prostora gdje bi se moglo sve ubrzati još i dopuniti. Kao što smo rekli, COVID je jako puno toga promijenio, jako toga puno napravio. Nekad nam je bilo nemoguće, što ću se jako svog liječnika obiteljske medicine naručivati? On za mene treba biti kad ja hoću, mislim. To je bilo razmišljanje naših građana. A sad morate se naručiti. Ne možemo sad napraviti nekakav velike duge repove čekanja, pa se ljudi smrznu, pa se prehlade dodatno. Ne od COVID-a, nego su prehlađeni od drugih dijela. Tako da imamo jako puno mjesta gdje možemo još poboljšati.
Ja bih se vratio još malo na pitanje ove potpune digitalizacije zdravstva, pa u stvari, čisto ponovio, spomenuli smo da liječnici kroz određene svoje IT sustave, korištenjem one plave kartice, pristupaju podacima. Mi kao pacijenti možemo koristiti web portal zdravlja da pristupimo tim podacima, ali nekako je dojam da ono potpuna informatizacija, ajmo reći ono iz nešto što vidimo na filmovima, gdje vas dočeka nekakav zdravstveni djelatnik sa tabletom, unosi informacije, sve je potpuno informatizirano, to je nešto do čega tek treba doći. No, zamolio bih reći da nam sad pusti film u kojem možemo vidjeti da ipak smo krenuli tim putem i da pogledamo kako pacijenti za sada samo svojim medicinskim zdravstvenim podacima iz CEZIH-a mogu pristupati korištenje mobilne aplikacije. Hvala režija. Pa evo, čisto ja bih Lanu sad molio komentar kratki. Vi ste, ono, pripadate generaciji, jednoj budućoj generaciji liječnika koji će definitivno biti, ajmo reći, biti im bliski, koristiti te nekakve napredne informacijsko-komunikacijske tehnologije. Na kraju krajeva i zahvaljujući ovoj inicijativi Žene u tehnologiji, ta priča bi vam trebala biti nešto bliskija. A zanima me sad i iz perspektive buduće liječnice i, ajmo reći, pripadnika toj jednoj novoj generaciji, kako vi vidite tu zdravstvenu uslugu koju bi vi kao budući liječnik mogli pružati pacijentima digitalnim putem i što vam se čini kao za vas u tom smislu najvažnije smjer u kojem mislite da bi se ta usluga mogla biti najkorisnija na kraju krajeva i pacijentima i liječnicima? Istakla bih prije svega jednom riječju jednostavnost. Ovako, ja bih rekla kako i važnost je u kreiranju dijela aplikacije ili dijela ovog programa CEZIH koji bi preračunavao potencijalni rizik za oboljevanje od neke bolesti, tako da zbraja bodove vezano uz primjerice genetsku sklonost, životne navike, druge faktore, uzimanje drugih lijekova i tako dalje. Te kakav bi bio rizik kada bi se isključili ti faktori? Naravno, uz aktualizaciju novih studija. Okay. I to bi naravno trebalo biti vrlo jednostavno, prilagođeno i liječniku i pacijentu. Zamišljam to kao jedan jednostavni grafički prikaz koji bi omogućio onda svakome pacijentu da pomoću svoga liječnika doprinese svome zdravlju, a time i cijeloj zajednici. Super, hvala Lana. Evo, približavamo se sad ovom dijelu, ajmo reći, okruglog stola u kojem mi pričamo publici nešto. Kasnije ćemo doći još i na pitanja, pokušati odgovoriti na pitanja koja su nam došla putem eventa. Pa za kraj još evo, možda komentar, opaska, možda Mladen, da krenemo sa vama. Što će biti dalje sa inicijativom Žene u tehnologiji i što očekujete dalje u nastavku sad? Pa evo, ja bi sad
na ovom primjeru istaknu benefite tog projekta. Neki sam već nabrao na početku kad ste me pitali. Po meni, recimo primjer Lani koja je ipak dobila kroz ovaj naš sadašnji webinar i kroz pripremu jedan bolji uvid u CEZIH i nekakvu specifičan oblik edukacije, ajmo reći, o CEZIH-u. Vama svima koji nas pratite, mislim da ste zadovoljni, da ste nešto naučili što će vam biti korisno. Ono što bi ja istaknuo, znači sve ove koje sam vam opisao, koji su dobili neki benefit od ovog projekta, oni su isto pokazali neku inicijativu. Znači ili su imali projekt, ili recimo Lana pokazala zanimanje za CEZIH i sada ne brojam dalje. Tako da apeliram na svih da oni sami kroz našu Facebook grupu ili na bilo koji drugi način kažu šta žele, kako im mi možemo bolje pomoći, predstave šta možda rade, što bi htjeli podijeliti s drugima. I evo, mi ćemo zajedno sa, u ovom slučaju, sa industrijom, u ovom slučaju s kompanijom Ericsson Nikola Tesla i sa drugima im pokušati omogućiti te benefite koji su njima najinteresantniji. Evo, još jednom hvala publici na praćenju. Dinka, možda ti jednu završnu riječ. Gdje idemo dalje sa CEZIH-om, što ćemo sa njim? Možemo li raditi ovakve stvari napredne kao što je Lana spomenula sa svojom vizijom? Da, u svakom slučaju CEZIH ima jako još puno prostora gdje se može dodati jako puno novih informacija, novih aplikacija, novih podataka i novih dionika korisnika tih podataka. Iz razloga što se zaista vidi da tu imamo pouzdane podatke, prije svega, to nisu sad više papiri, nego su to pouzdani informatički podatke, podaci koji nam stoje, kao što možemo uvijek provjeriti, naša država omogućila, znači imamo i OIB, imamo sve podatke spremne, znači sa svim tim informacijama možemo omogućiti djelatnicama u sustavu zdravstva, ali ne samo njima, da imaju točne podatke. Jer nikad papir, pitanje je da li je uvijek točan, da li je pouzdan, da li je to sve bilo u redu, tako da već imamo zahtjeva od drugih entiteta unutar, znači naše unutar uprave u Hrvatskoj, da oni također koriste, na primjer, podatke za vještačenje osoba. Znači, kada osoba dolazi na vještačenje, osoba invalid rada ili osoba koja je dijete s teškoćama ili invalid, znači isto njima jako puno tamo je, znači liječnici, socijalni radnici, koji u biti jako puno bi im značili ti dokumenti da ih oni vide i da oni mogu stvarno garantirati za taj svaki podatak. Naime, onog trenutka kada sam rekla da je liječnik stavio svoju karticu unutra za bilo koju informaciju koja otiče u centralne baze sustava, liječnik je potpisao. Točno se zna ko je tu informaciju napisao, koji ju dao, koji je unio u sustav. Znači, tako da ima sigurnost, svi oni koji koriste imaju sigurnost za taj cijeli dio. Prema tome, znači, sustav će rasti. Evo, kažem, prošla godina i pandemija pomogla u tome da je Hrvatska bila 1.6. prva spremna za izdavanje EU digitalnih COVID potvrda. Zato što je u sustavu CEZIH bili su podaci o svim pacijentima, o građanima koji su cijepljeni, ali su bili također i podaci o preboljenjima pacijenata, tako da se EU digitalna potvrda mogla izdati vrlo brzo, isti tren, u biti prema naravno pravilima kako je bilo 20 dana ocijepljena i na taj način kako je sve to bilo propisano i definirano. I kako je gospodin Mladen samo pitao me što se tiče drugih zemalja u ovom projektu za Europske unije, evo mogu samo reći da za COVID potvrde ne izdaju samo 27 država Hrvatske i ne priznaju ih, znači 27 država Europske unije, nego je trenutno 60 zemalja svijeta uključeno i izdavanje potvrde, ali i da provjeru, znači da provjeru da li je potvrda u redu ili nije. A evo sad kad pitate iz ovog našeg područja, znači tu je Crna Gora i Srbija su ušli nekako u isto vrijeme, do Makedonija, Bosna i Hercegovina još uvijek nisu u tom dijelu sustava, znači mora se imati zaista podatke da bi se mogao takav sustav napraviti. Hvala Dinka, mislim ovo je neiscrpna tema, mogli bi o njoj mi još sad pričati tu satima, vjerujem i slično, no evo vrijeme nam se bliži kraju, ja bih predložio da krenemo dalje sa pitanjima, pa evo imam ovdje za sada koliko vidim 4 pitanja koja su došla od ljudi koji nas prate, pa krenimo redom. Nemamo previše vremena, predlažem da pokušamo sažeto odgovoriti i što više ono to the point. Pa evo prvo pitanje, ja bih rekao za Dinku. Da. Da li je CEZIH proizvod hrvatske pameti? Da, tu smo jako ponosni jer u biti CEZIH je zaista rezultat naše hrvatske pameti. Naravno, mi smo koristili sve svjetske standarde sigurnosti i rada. Prema tome,
mi smo naučili sve to i znamo kako procesi u našem sustavu zdravstva se odvijaju i CEZIH je zaista napravljen, recimo ja ću čak reći da je rješenje koje smo mi predložili 2003. godine, da je naše ministarstvo prihvatilo i zaista rezultat naše pameti i non stop je usavršava se, naravno sa zahtjevima koje nam daje ministarstvo koje je naručitelj CEZIH sustava. Ok, evo imamo jedno vezano pitanje. Koliko ljudi Ericsson Nikola Tesla radi na razvoju jednog tako kompleksnog sustava? Pa u biti mislim mi imamo cijeli tim, skoro 200-tinjak ljudi koji rade na ovim rješenjima koji su za, recimo, za potrebe i Hrvatske ili drugih zemalja. Naš tim isto varira broj, znači ovisno o količini funkcionalnosti koje imamo, ali u biti stalni tim je 20-30 ljudi, a onda prema potrebi i prema iskustvu drugih još dodajemo ljude koji nam sudjeluju zaista s nama u radu. Kada kažete ljudi koji sudjeluju s nama u radu, da li to znači da uključujemo i liječnike? Evo to je još jedno pitanje koje je došlo u razvoj aplikacija i... Da, sama specifikacija kad gledamo što je potrebno dolazi u biti od struke, znači što njima treba. Evo, mislim, stvarno sad kad je bilo oko COVID-a, to nam je Hrvatski zavod za javno zdravstvo i njihovi svi liječnici i svi epidemiolozi su bili jako puno uključeni u pripremu općenito cijele funkcionalnosti razvoja aplikacija, komunikacija, tako da su jako, jako svi uključeni. Ok, hvala. Evo imamo i pitanje na koje mislim da smo i odgovorili u vrijeme, za vrijeme ovoga naših izlaganja. Postoji li mogućnost direktnog kontakta između pacijenta i njegovog liječnika obiteljske medicine putem CEZIH-a? Preko e-građana, znači unutar e-građana imamo mogućnost, znači portal zdravlja, preko kojega postoji mogućnost naručivanja u ordinaciju, znači kod samoga liječnika. Naravno to ako je liječnik dao i pripremio kod sebe te kalendare, da li ih on koristi ili ne, svaki liječnik ima svoj način kako će pripremiti svoju organizaciju, ali postoji mogućnost da se naruče pacijenti. Isto tako postoji mogućnost da pacijent komunicira sa svojim liječnikom ukoliko treba obnovu lijeka. Naravno da se ta komunikacija će se povećavati kako idemo vremenom, znači sad su ovo neke stvari koje su sada postavljene i tako se može ovaj taj dio odrađivati. Ok, hvala. Evo i pitanje, planirate li više popularizirati CEZIH? Možda prvo samo komentar da je, jel CEZIH je, CEZIH-om upravlja Hrvatski zavod jel, za zdravstveno... Operator. Operator je zavod zdravstveno, za zdravstveno osiguranje. Jel, tu je Ministarstvo zdravstva kao krovna institucija, kao naručitelj. Tako da popularizacija dobrim dijelom bi trebala biti, i ajmo reći, nekako nacionalno usmjerena. Ali evo pitanje za Lanu, u biti bi zamolio da mi pomogne odgovoriti na ovo pitanje. Na koji način, koji su to kanali kojima bi, ajmo reći, ta informacija o CEZIH-u i koja je to informacija mogla biti najkorisnija studentima, i svima koji sudjeluju u ovakvom nekom programu kao što su žene u tehnologiji? Prije svega potrebno je promovirati CEZIH putem različitih medija koje se najviše koriste kao što su društvene mreže, novine koje se najviše čitaju, radio, različiti portali, dakle gdje je najveća čitanost u stvari. Koriste se razne usluge, najviše bih istaknula da se među mojim vršnjacima, studentima medicine koriste usluge sada vezano uz COVID potvrde, naručivanje kod doktora obiteljske medicine, naručivanje na specijalističke preglede. Neizostavno je prihvatiti nove zdravstvene digitalne usluge. Mislite li da bi popularizacija općenito CEZIH-a ili to općenito informatizacije zdravstva trebala biti više zastupljena i u vrijeme studija ili mislite da, ili je vaš dojam da je tako nešto u principu dobro pokriveno? Smatram da i za sada je to dobro pokriveno budući da mi na godinama viših studija medicine dobivamo jedno sveobuhvatno i vrlo široko znanje. Na vrijeme ćemo, prije nego što počnemo raditi naš posao, znati sve već o CEZIH-u što je potrebno. Super. Ja bih u tom kontekstu još htio spomenuti Ericssonov ljetni kamp, koji je u biti mogućnost za sudjelovanje studenata, za suradnju studenata sa kompanijom Ericsson Nikola Tesla i baš na tome da se u biti idejama pomogne i u popularizaciji i većem korištenju CEZIH-a, tako da evo ovim putem bi pozvao u principu, evo mislim i Mladen je svjestan toga, a i sve sudionike za nekakvim projektnim idejama koje bi uključivale CEZIH, podatke u CEZIH-u za rezultat imali nekakve napredne usluge u zdravstvu, da evo putem ove inicijative žene u tehnologiji možda da i dođu s takvim idejama pa da vidimo kakve su mogućnosti za nastavak suradnje.
Za kraj još bih samo rekao, evo dobili smo i jedno pitanje preko društvenih mreža, u stvari više komentar. Kao što smo rekli, tema je izrazito zanimljiva. Evo ovdje je došlo pitanje o popularizaciji CEZIH-a među studentima, ali definitivno da postoji prostor i za popularizacijom korištenja CEZIH-a među zdravstvenim djelatnicima. Došla je zamolba, pitanje bi li se ovako predavanje moglo organizirati za liječnike sa terena, pa u svakom slučaju apsolutno to je u planu da napravimo jedno predavanje na kojem će malo više nam svojeg osjećaja dati i liječnici koji danas već liječe ljude koji to rade kao svoj svakodnevni dio posla, a isto tako vjerujem da bi takvo predavanje moglo biti interesantno i danas studentima medicine koji će sutra biti liječnici i da bi sigurno tamo moglo biti dobrih informacija i za njih. Tako da u svakom slučaju obavijestit ćemo putem društvenih medija. Ako mogu samo dodati, na našim konferencijama Budućnost je sada i ostalim, dosta se govori o CEZIH-u i o sličnim projektima i o drugim aspektima digitalizacije medicine, pa predlažem da pratite se naše stranice i društvene mreže gdje možete dobiti podatke o takvim eventima i edukacijama. Evo, za kraj htjela bih se zahvaliti kompaniji Ericsson Nikola Tesla, pokretaču inicijative Žene u tehnologiji gospodinu Kovačeku, te koordinatorici i glavnoj menadžerici udruge digitalnog zdravstva Staničić, gospođi Staničić, i evo svakome gledatelju koji je danas došao naučiti više o CEZIH-u. Super, evo, ja ne bi... Ja bi još samo nešto dodala. Pa da, žene u tehnologiji. Ja bih samo rekla još, evo, našim studentima medicine da na ovom našem projektu radi jako puno žena. Mislim, jako puno nas završava Fakultet elektrotehnike i dolazimo u kompaniju gdje smo izuzetno dobro primljeni. Imamo toliko mogućnosti da nekad, 8 sati nije dovoljno za rad i ovaj rad sam u sustavu zdravstva izuzetno je interesantan za većinu nas. Prema tome, vrlo smo involvirani. Ja sam osobno sa telekomunikacije prešla u ovaj sustav zdravstva, oko zdravstva već je bit će skoro 20 godina, tako da isto govori da interesantne teme, interesantni poticaj koje mi u kompaniji imamo, interesantni projekti, pogotovo što ovaj projekt CEZIH-a je nešto što je za nas. Mi smo napravili nešto za svoj narod, za svoju zemlju i jednostavno to nam jako puno znači da mi hrvatska pamet, hrvatski ljudi naprave da ne ovisimo o nekome drugome, nego da to čak možemo izvoziti. Tako da smo mi ove naše IT rješenja i u drugim zemljama implementirali i radimo na tim rješenjima. Jednostavno možemo biti ponosni i hvaliti se s ovim što smo ovdje napravili i jednostavno uživajmo u tome što imamo i radimo dalje. Jer puno toga još može se napraviti. Super, hvala. Evo, šta god da kažem sad nakon ovih završnih riječi koje smo čuli, u biti bi bilo samo previše. Ja bih se za kraj samo zahvalio svima koji ste nas pratili, pozvao vas da pratite društvene mreže i inicijative Žene u tehnologiji i HIT konferencije, isto tako i društvene mreže Ericsson Nikole Tesle, gdje će biti na vrijeme stavljena obavijesti o budućim ovakvim razgovorima, pa i ovom konkretno gdje će nam sudjelovati i liječnici obiteljske medicine. Eto, toliko za danas. Hvala vam na praćenju i čujemo se drugi put. Hvala.